Sutra se navršavaju 24 godine od stravičnog zločina na Tuzlanskoj kapi u kojem je u jednom trenu uslijed eksplozije granate ispaljene sa položaja Vojske Republike Srpske na Ozrenu život izgubila 71 mlada osoba, a više od 150 njih bilo ranjeno. Prosjek godina ubijenih je bio 24, dok je najmlađa žrtva imala tek 2,5 godine. Komemorativno obilježavanje počeće u jutarnjim satima, završiti u momentu kada je iznenadna eksplozija u crno zavila Tuzlu i njene građane. Grad Tuzla, kao i svih godina do sad, organizuje komemorativno obilježavanje sjećanja na poginule i suosjećanja sa ranjenim i sa porodicama poginulih. Tako da je za sutra 25.5.2019. godine predviđeno u 9.30 okupljanje ovdje na Slanoj banji i polaganje vijenaca i cvijeća i odavanje poštovanja poginulim na kapi 95. godine. Nakon toga u 11 sati, kao što smo i navikli, kao i svake godine, održat se komemorativno obilježavanje na samom mjestu stradanja poginule mladosti na kapi u 11 sati, gdje također će brojne delegacije grada, predstavnici porodica poginulih, ranjeni i njihovih porodica, ali i brojnih drugih predstavnika nivoa vlasti, političkih organizacija, organizacija civilnog društva, predstavnika firmi, ustanova i sami građani i građanke ovog grada odati poštovanje ubijenima na kapi 25.5.1995. godine. I prema protokolu je predviđeno i u 20.55. na večer oglašavanje sirena. U saradnji sa udruženjem koje okuplja porodice poginulih i ranjene na kapi, gradska uprava Tuzla je započela i realizaciju projekta Spomen sobe, u kojoj će trajno čuvati sjećanje na ono što se desilo i uspomenu na izgubljene mlade živote. Projekat je u toku, mislim da se bliži kraju. Nažalost, za ovu godišnjicu nije još završen, ali mislim da će u vrlo skorom vremenu biti i to okončano i naravno da ćemo obavijestiti javnost o tome. Do sad je za zločin na Tuzlanskoj kapi pravosnažno i to samo na 20 godina zatvorske kazne osuđen jedino general Vojske Republike Srpske Novak Đukić, koji je izbjegao služenje kazne prebjegom u Srbiju, koja još odbija da ga izruči.